Dobar dan svima. Poštovani dopredsjedniče Hrvatskog sabora, kolegice i kolege i poštovani mandataru gospodine Plenković. Na početku vam želim čestitati na rezultatu koji ste postigli. Danas smo se ovdje fokusirali na izvještaj i prijedlog rada i djelovanja Vlade u sljedećem mandatu od 4 godine i prilika je to da vidimo što je unutra napisano i kako se HDZ i sa svojim partnerima odnosi prema problemima u Hrvatskoj. Osobno, kad bi gledao ovaj program, a da ne bi znao ko ga je napisao, ja bih rekao bravo, dižem ruku, ovo je nešto odlično. Međutim, ako znamo da je ovo drugi mandat HDZ-a i njegovih partnera, onda se postavlja pitanje što je to što oni u ove prethodne 4 godine nisu mogli napraviti, a sad su stavili u taj program, pa čak i gledao sam otprilike i program, onaj prije 4 godine je bio dosta sličan. Definitivno HDZ sa svojim partnerima ima 77 mandata i to mu daje pravo da sastavi Vladu i vjerojatno će, sigurno imat će dovoljno ruku. Međutim, postoji jedna mala mrlja u tih 77 mandata, a to je da gospodin Milošević koji ovdje sjedi s nama mora biti svjestan da sjedi na krivom mjestu. I da budemo odmah jasni, nama iz Domovinskog pokreta nije problem ni jedna nacionalna manjina. Mi smo u našem programu napisali da Hrvatska mora biti sretna zemlja u kojoj će nacionalne manjine ostvarivati sva svoja prava u sredini u kojoj žive. I tu nas nitko ne može pokolebati. Mislim da smo tu liberalniji, dosljedniji od mnogih stranaka koje se svrstavaju lijevo od nas. Ali ima jedan problem koji ne možemo zanemariti, a to je mi govorimo o izbornom zakonu. A neki nama uporno hoće staviti da mi govorimo o nacionalnim manjinama. Mi govorimo o tome da na Sabor i u Sabor ne može netko doći po zakonu koji je Ustavni sud proglasio prije 10-tak godina nevažeći sa određenim brojem glasova koji nije reprezentativan. U isto vrijeme, dok o tome govorimo, treba kazati da ne može i ne bi smjela biti hrvatska Vlada izglasana glasovima nacionalnih manjina koje ja i svi mi uvažavamo i spremni smo napraviti i podržati svaki projekt koji na lokalnoj razini pomaže da se oni osjećaju svoj na svome, da oni osjećaju da je ovo njihova domovina i da oni osjećaju da od nikoga nisu diskriminizirani. Sad ću se vratiti na program. Gledao sam i slušao što smo danas govorili, zanimljivo je da svi dosadašnji klubovi, ovi koji su govorili prije mene, govore vrlo načelno. To nije smisao ovoga sastanka. Mi danas moramo govoriti s čim smo mi zadovoljni, a s čim nismo zadovoljni u prijedlogu funkcioniranja hrvatske Vlade. Tako recimo o poduzetništvu koji je glavni problem hrvatske države. Naši poduzetnici su u vrlo nezavisnom položaju. Naši poduzetnici gdje god dođemo govore o tome kako treba liberalizirati državni aparat, kako oni ne smiju biti pod reketom represivnog aparata, prije svega mislim na inspektorate. Osim toga, mi smo zemlja u kojoj postoje još uvijek HASAP-i, sanitarne knjižice i razni drugi tereti za gospodarstvo koji više ne postoje u nijednoj zemlji Europske unije. Što je problem da Vlada u ove prošle 4 godine nijedan od tih nameta nije mogla skinuti? Vlada je izašla sa programom gdje je pokazala koliko će smanjiti rasteretiti gospodarstvo
ali samo iz ove stavke parafiskalnih nameta hrvatski poduzetnici i hrvatski građani uplaćuju što u proračun, što u parafiskalne namete 6 milijardi kuna. 6 milijardi kuna je ogroman novac, pogotovo za onoga ko se nalazi na tržištu i pogotovo za onoga ko se nalazi u tržištu danas u vrijeme korone i krize u cijeloj Europi. Nažalost, nijedne riječi o tome, a isto tako meni je jasno da desna strana, vi ste se usuglasili, vjerojatno ste mjesec dana pisali taj program pa vam je sve jasno. Lijeva strana šuti, ni riječi. Dalje, mi smo u meni je žao što nema tu ministra zdravstva jer bio bi red da je danas ovdje, iako gospodina Beroša cijenim, mislim da će biti dobar ministar, ali je neosporno da je on morao danas ovdje sjediti i slušati što ćemo mi svi, a i ja danas reći. Hrvatsko zdravstvo je u ovom trenutku dužno 10 milijardi kuna. Znate koliko je to novaca? To su 3 Pelješka mosta. Naše zdravstvo je dužno 3 Pelješka mosta. Mi smo 20 godina čekali da skupimo dovoljno novaca ili da nam neko da kredit da bi izgradili Pelješki most, a sada smo dužni u zdravstvu 10 milijardi kuna. Nama ne funkcionira apsolutno ništa u zdravstvu. Naše liste su najduže od svih zemalja s kojima se mi možemo uspoređivati. Mi trošimo, pored ovih 10 milijardi koje smo dužni, i vidio sam da ministar financija uopće ne razumije o čemu se radi jer je jučer rekao novinarima da će uplatiti 500 milijuna kuna, to nije rješenje. Znači, naš zdravstveni sustav je potpuno i ljudski i po svim drugim kriterijima devastiran. Tako recimo u Hrvatskoj imate MR aparata, pojednostavit ću to tako da svi možemo razumjeti. Imate MR aparata i CT aparata više nego u jednoj na 100.000 stanovnika, više nego u jednoj zemlji koju se mi možemo referirati. Tako mi imamo više CT aparata od Čeha, Slovaka, Mađara, čak i od Slovenaca. Jeste li ikada čuli, evo naši europarlamentarci, jeste li ikada čuli da Češka ili Slovačka ima problema sa listom čekanja? Niste. Zato što tamo postoji uređen sustav. Kod nas, dok u Zagrebu se čeka godinu dana da se napravi jedna pretraga, u isto vrijeme ta pretraga u nekom mjestu 50 km dalje radi se 5 pretraga dnevno i nitko ne zna da su tamo slobodni termini. Dalje, vrlo važno, naš HZZO, Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje, koji ima budžet 27 milijardi kuna, jedini je valjda osiguravajuća kuća u Hrvatskoj koja ne prati ishod liječenja. Nemate ishoda liječenja po lijeku i po pacijentu. Neću ulaziti u detalje, bit će mogućnosti da još o tome govorim. Ja bih se samo kratko osvrnuo još na demografiju, zato što sam se dogovorio sa svojim predsjednikom da ćemo podijeliti vrijeme. Gledajte, jučer sam slušao tu bivšu ministricu socijalne skrbi koja je govorila o demografiji. Pa to je bilo stvarno ružno za slušati. Ta gospođa je sebe hvalila sa jednim kolegom iz HDZ-a kako je bila cijelo vrijeme uspješan mandat. Ajmo se zaustaviti. 300.000 hrvatskih građana je u zadnjih 5 godina iselilo iz Hrvatske. Znate koliko je to? Kao da sljedećih 8 godina nijedan građan, dijete u Hrvatskoj se ne rodi. 8 godina, jer je nama prosječno se rađa 30.000 ljudi. Pa sad kad bi vama neko rekao da li prihvaćate da sljedećih 8 godina nitko se u Hrvatskoj ne rodi, to je to. I onda ministrica se hvali, čak je i kad joj je neko gore prigovorio, čak je uzela sebi za pravo da mu dobacuje, da ga kritizira, da čovjek nije mogao završiti od njenog hvaljenja. U ovome programu niste vidjeli 5 rečenica suvislih o demografiji. Još bi mogao puno o tome govoriti, ja ću spomenuti, potencijalni ministar Fuchs nije tu, nažalost naše sveučilište u Zagrebu, prije svega govorimo o sveučilištu u Zagrebu, je na vrlo niskim
razini jedno od najgorih sveučilišta u Europi. Nažalost ima tu i Dalmatinaca i Riječana. Zagrebačko sveučilište je postalo gore sveučilište, majka svih reformi je Zagrebačko sveučilište. Zagrebačko sveučilište ne funkcionira. Vi kad kažete profesoru Grossmanu u Londonu da imate pametnog dečka koji hoće kod njega doći radit, on vam pošalje obavijest da ga može primiti za 7 dana. Kod nas to traje godinu dana. Za sad ovoliko. Nastavit će poštovani zastupnik Škoro, izvolite. Hvala lijepa profesoru Vrkljanu. Evo vidite kako kod nas funkcionira unutarstranačka demokracija. Vrijeme je podijeljeno tako da je on govorio 11 minuta, ja ću 2, 3. Kada bi neko radio bilo kakav ozbiljan znanstveni rad, ključno istraživačko pitanje koje bi se postavilo danas na ovoj raspravi je koliko je ustvari tih ruku potrebno u zraku da se ova Vlada izglasuje. 76, profesor je bio u krivu, vladajuća većina ima 76 ruku i što god mi danas budemo govorili, koliko god to bude trajalo, trajat će vjerojatno do kasno u noć, pola će zaspat ljudi, mi ćemo pod svaku cijenu izglasati ovu Vladu i ona će biti meritorna od sutra. Pa evo, poštovani gospodine potpredsjedniče, poštovani gospodine mandataru, ako je tu, budući ministri, ono što ja samo želim reći je da mi nećemo dati podršku toj Vladi. Jučer smo dali podršku kada se izglasavao zakon po kojemu se može formirati ova Vlada, ali nećemo dati iz jednostavnog razloga što ja znam da ovdje ima časnih ljudi među budućim ministrima i ja mislim da oni ne da neće htjeti, nego jednostavno neće moći izglasati ništa dobro i učiniti ništa dobro u onom strukturnom smislu. Neće tu biti promjena kada je u pitanju izborni zakon, jer imamo probleme izbornih jedinica i elektroničkog glasovanja, neće biti promjene poduzetničke klime, jer jedna stvar je kada se Vlada hvali, kada premijer bivši ili budući govori o tome da oni stvaraju preduvjete da se otvore nova radna mjesta, ali isto tako stvaraju preduvjete zbog kojih Meggle odlazi, zbog kojih British American Tobacco odlazi, zbog kojih mi gubimo radna mjesta. Neće se govoriti o referendumu, dakle strukturnih promjena neće biti. Ova Vlada će funkcionirati kako je funkcionirala i prije i dobro je rečeno i istinito je da je HDZ odlučio imati Vladu kontinuiteta i da će, kako je to bilo rečeno i najavljeno, surađivati sa svjetonazorski sličnim strankama. To je ono što je bitno za reći. Dakle, HDZ će sa Samostalnom demokratskom srpskom strankom, sa liberalima, reformistima, Hrvatskom narodnom strankom tvoriti tu krhku većinu od 76 ruku u zraku kojima će se podržavati projektna suradnja kao što se događalo i do sada. Projektna suradnja i čista trgovina. Ti meni, ja tebi. Kao na bilo kojoj tržnici. Pa evo, ta krhka i rubna većina koja će večeras izglasovati Vladu, ja vam želim svako dobro i moram reći u ime Domovinskog pokreta, mi ćemo podržati svaki onaj prijedlog, svaki zakon koji će biti na dobrobit hrvatskih državljana, na dobrobit hrvatskih građana i na dobrobit svih naših ljudi i naše države. Međutim, ključno pitanje kad vas gledam s ove pozicije je ko je sljedeći žetončić. To je ono što zanima i medije, to je ono što zanima i hrvatske građane i one koji nas gledaju. Možemo raspravljati, vjerojatno hoćemo, do 1, 2, 3 u noći, kad se ugase televizijske kamere, onda ćemo vjerojatno i odustajati od rasprave, izglasovat ćemo Vladu, ali ključno pitanje, dakle, ko je žetončić, a pogled s ove govornice u principu ukazuje da smo mi svi skupa ovdje švedski stol. Ja se nadam da ćemo izdržati i da ćemo rađe ići na nove izbore nego da budemo žetončići. Hvala vam lijepa, čak smo se strpali nas dvojica i prije od 15 minuta.